Pratite dnevnik u 17 sati, dobar vam dan. U Banja Luci se održava posebna sjednica Narodne skupštine Republike Srpske, na kojoj zastupnici razmatraju informaciju o zahtjevu Bosne i Hercegovine za reviziju presude Međunarodnog suda pravde po tužbi protiv Srbije. U obraćanju predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Mladen Ivanić rekao je da će zahtjev za reviziju presude pasti na prvome koraku, jer samo pismo ovoga suda članovima predsjedništva pokazuje da tu nešto evidentno nije u redu. Najavio je da je pripremio i novo pismo za sud pravde i da će ga zbog paralelizama u institucijama morati predati ministar vanjskih poslova Bosne i Hercegovine. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik rekao je kako predstavnici Bošnjaka stalno nastoje srpskome narodu pripisati genocidno određenje, te je zbog svega neophodno srpsko jedinstvo. Zastupnici koalicije Domovina napustili su sjednicu. Ali treba ovdje danas reći da tužba nije nikada bila legalna. I tada, 1993. godine, Alije Izetbegović, kao predsjedavajući predsjedništva nekog krnjeg i sasvim drugčijeg od legalnog, na prijedlog navodnih savjetnika za pravo podnio je tu tužbu u uslovima kada nije predstavljao Bosnu i Hercegovinu i nije mogao da je predstavlja, lažno se predstavljajući kao suveren koji je imao pravo na tako nešto. Prvo, da bi bilo kakvo podnošenje zahtjeva za reviziju bez odluke predsjedništva bilo pravno neutemeljeno, jer se o reviziji kao vanrednom pravnom lijeku koji se koristi izuzetno rijetko, svega 4 puta u istoriji ovog suda, mora izjasniti ključni organ zemlje u čije ime se zahtjev za revizijom podnosi. A prije početka sjednice Narodne skupštine, SNSD je imao sjednicu predsjedništva stranke. Usvojili su nekoliko zaključaka, dva su ključna. Prvi je uputiti izvinjenje Srbiji zbog revizije presude, a drugi napuštanje organa institucija Bosne i Hercegovine. SNSD traži da putem zajedničkih institucija se uputi izvinjenje državi Srbiji za ono što je urađeno, jer je Srbija dovedena u poziciju da lažnim optuživanjem mora da objašnjava svoju međunarodnu poziciju. Traži od predstavnika u zajedničkim institucijama da redefinišu svoje ponašanje zajedničkim organima, da ne odlučuju zajedničkim organima i da se povuku iz zajedničkih organa, sve dotle dok se na dnevni red ne stave važna pitanja za Bosnu i Hercegovinu, kao što je jačanje evropskog puta Bosne i Hercegovine putem afirmacije ukupno mehanizma koordinacije u organizacionom i proceduralnom smislu. Ministar vanjske trgovine i ekonomskih odnosa Bosne i Hercegovine Mirko Šarović smatra kako će kriza u Bosni i Hercegovini, ukoliko se nastavi, imati negativne posljedice koje će se odraziti na evropski put zemlje, te će biti upitno da li će Bosna i Hercegovina ostvariti napredak u ovoj godini. Naglasio je kako bi institucije u Bosni i Hercegovini trebale raditi svoj posao. Bilo bi samoubojstvo i veliki grijeh na sve odgovoriti nekom vrstom blokade institucija koje su zadužene za rješavanje životnih pitanja građana, naglasio je Šarović. A SDA je odgovorila SDS-u na najavu prekida suradnje sa Bakirom Izetbegovićem. Nemoguće je surađivati sa SDA, ne surađivati sa Izetbegovićem, navode iz ove stranke. Navode i da su neprihvatljivi i besmisleni pokušaj da se ova situacija koristi u svrhu bojkota ili smanjenja radnog kapaciteta institucija Bosne i Hercegovine. SDA smatra kako postojeća parlamentarna većina na razini Bosne i Hercegovine treba funkcionirati na osnovu principa zadržanih u sporazumu koji je potpisan 9. studenoga 2014. godine. Pisma iz Međunarodnog suda pravde upućena ponaosob članovima predsjedništva, a kojima se vjerojatno traži pojedinačno očitovanje o zahtjevu za reviziju presude, najveći su šamar Bosne i Hercegovine. Kategoričan je član predsjedništva Bosne i Hercegovine Dragan Čović. Najavio je kako će predsjedništvo tražiti rješenje kako zaštititi državu, te inzistirati da komunikacija sa međunarodnim institucijama mora otići kao jedan glas. Revizija nije sporna, no Čović insistira da se poštuju institucije, a ne da se izigra konsenzus, pa da zbog toga sud pravde traži pojedinačno očitovanje.
kao što je otišao zahtjev u ime jednog instituta, taman se ozvao i agent Bosne i Hercegovine po znacima navoda, jednako tako je otišla dokumentacija koju je pisao jedan od članova predsjedništva, koju je pisao ministar vanjskih poslova i koja uopće nema zajednički stav u Bosni i Hercegovini. Ja sam uvjeren da mi na idućoj sjednici moramo imati zajednički stav, bez obzira kakav će biti ta zajednički stav. Dodao je da je vrijeme da međunarodna zajednica pusti domaće vlasti da pokažu jesu li u stanju voditi državu. Kao član predsjedništva neće odgovoriti Međunarodnom sudu pravde. Jer time bi dao puni doprinos da priznamo da Bosna i Hercegovina više ne funkcionira po ustavu i zakonu i našem poslovniku. Pazite, da tri člana predsjedništva prave pojedinačnu korespondenciju sa bilo kojom institucijom, pa taman i Međunarodnim sudom. Problem je što Haški taj sud već danas ima jasno očitovanje, vjerojatno ima jasno pisano očitovanje dva člana predsjedništva. Kako bi se pokušalo izaći iz krize, najavio je razgovore narednih dana s predstavnicima SDA i SBB-a, ali i drugim strankama. Ne vidi mogućnost kreiranja neke nove koalicije na federalnom ili državnom nivou. Ovo je parlamentarna većina koja će dočekati izbore 2018. godine. Koliko uspješno, ovisi što ćemo dalje raditi. Ja ne vidim mogućnosti za bilo što da se može napraviti kao preinak. To vam možda izgleda nerealno, ali je to tako. Ja sam uvjeren da je to tako. Naravno, ako se pokaže da postoji neka druga većina i u bošnjačkom i u srpskom narodu, to je okej. U hrvatskom sam siguran da danas kroz HNS imamo apsolutnu potporu za ovo što radimo. Osvrnuo se i na činjenicu da mehanizam koordinacije ne funkcionira najbolje, te da je i zastoj u odgovorima na upitnik Evropske unije. Kriza vlasti se, Jasan Ječović, reflektira na sve segmente politike i života u Bosni i Hercegovini. Zaključuje da niko ne brine o planiranim reformama, već da se vrijeme troši na historiju i pitanja na koja neće biti odgovora. Izmjene izbornog zakona Bosne i Hercegovine moraju biti završene u narednih mjesec dva, poručio je također član predsjedništva i predsjednik HDZ-a Bosne i Hercegovine Dragan Čović. Tvrdi da prijedlog za izbor članova predsjedništva ima apsolutni konsenzus kod partnera, te da je kriza zbog revizije razlog zbog čega već nije u parlamentarnoj proceduri. Jasno mi je da nećemo uspjeti riješiti u potpunosti predmet Sejdić-Finci, odnosno odluku suda u Strasburu, ali ovo je minimum. Prijedlog koji smo mi ponudili, to je takozvani, ali stavite uvjetno ABC model. Pa vi i do sad imate vrlo jasnu listu i svako od nas kad izađe na izbore opredjeljuje se za koga će glasovati. Jednako ćete opet vi i ja moći uzeti listu i za nju glasovati po ovom našem modelu ABC. Koga ćete izabrati, vaš izbor, moj izbor. Pitanje prebrojavanja glasova. Ovdje postoji jedan dodatni uvjet, da je maksimalan broj glasova ostvario u nekim područjima A plus C, odnosno B plus C. Oko Doma naroda ima određenih problema gdje bi se trebalo više izdogovarati. U federaciji, što tiče grada Mostara, ponudili smo 5 ili 6 rješenja, pa smo ostavili na mogućnost partnerima u federaciji da se zajednički tu nađemo. Znači, za mene je to prioritet svih prioriteta. Nećemo dopustiti da uđemo u 18. godinu pa da se nadmudrujemo ponovno i izigravamo oko izbornog zakonodavstva. To je to pitanje povjerenja, neće to ići dalje uopće kao tako. Specijalni predstavnik Europske unije u Bosni i Hercegovini Lars Gunnar Wigemark pozvao je danas političare u zemlji da ne blokiraju državne institucije. Istakao je da je veoma važno da ne dozvole da trenutna kriza utječe na ekonomiju, to jest da ne utječe na provedbu reformske agende. To je veoma važno za sve ljude u ovoj zemlji, kazao je Wigemark. I think we're encouraging all the different political actors. Pozivamo sve političare da ostanu mirni, da ne reaguju burno, ohrabrujemo ih da ne blokiraju državne institucije, da ne bi došlo do potpune paralize. Također ih ohrabrujemo da poštuju procedure. Dragan Vikić, Jusuf Pušina, Nermin Uzunović, zvani Šok, i Mladen Čovšić, zvani Rogatice, izjasnili su se da nisu krivi po optužnici koja ih tereti za ratni zločin protiv ratnih zarobljenika. Terete se da su u svojstvu zapovjednika i pripadnika MUP-a, policijskih snaga i rezervnog sastava policije u Sarajevu travnja 1992. godine postupili protivno odredbama Ženevskih konvencija o zaštiti ratnih zarobljenika, te da su znali i bili informirani o zarobljavanju 8 pripadnika JNA srpske nacionalnosti i transportera u Kvaru na području sarajevskog naselja Dobrinja. Pripadnici JNA su ubijeni, u čemu su prema optužnici sudjelovali Uzunović i Čovčić te druge osobe. Vi sami znate da ja branim ovdje isključivo ratni zločin, od kako je formiran ovaj sud od 2003. Mogu vam reći da prvi put branim heroje.
Ja sam njega znao, ali nisam znao. Danas se čitala generalije. Meni je bilo nezgodno. Nezgodno što sam došao u poziciju da branim takvog čovjeka. Na tome nije da očekujem. Tvrdim i garantujem da će biti oslobađajuća presuda. Smatram da dokazima kojima raspolaže optužba neće uspjeti dokazati krivnju moga branika. Kakva je dalja procedura? Kada će biti zakazan glavni evo pretres? U roku od 15 dana od današnjeg dana će biti predmet proslijeđen vijeću koje će suditi ovom predmetu. Bosna i Hercegovina je prošla dug put od referenduma o neovisnosti iz 1992. godine. Ispred nas je izazov pristupanja Evropskoj uniji koja nam može osigurati mir i stabilnost koji su nam prijeko potrebni. Zaključak je tribine povodom Dana neovisnosti, a koji je organizira Univerzitet u Sarajevu. Ključno je da studenti budu upoznati sa povješću države, kazao je rektor. Referendum o nezavisnosti Bosne i Hercegovine je prelomni trenutak u historiji naše zemlje, a nakon sticanja nezavisnosti i rata Bosna i Hercegovina ulazi u proces tranzicije. Dolazi do internacionalizacije bosanskog pitanja, kaže Mirko Pejanović. Mi u tom vremenu prolazimo mnoge tranzicijske teškoće, među njima je i homogenizacija ili harmonizacija politika u odnosu na važnost države, njenog integriteta, njenog suvereniteta i njene pozicije sutra u Evropskoj uniji. Mlađe generacije moraju biti svjesne važnosti ovog referenduma. To je zadatak obrazovnog sistema. Mi pred dolazeći dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine, pred 1. mart, želimo kao državni univerzitet potencirati i ovaj datum kao jedan od značajnijih u novijoj historiji Bosne i Hercegovine. 1998. godine naša zemlja počinje proces pridruživanja Evropskoj uniji. Proces koji se odvijao sporije nego što smo planirali, odnosno onim tempom koliko je bilo spremnosti u odnosu na partikularne političke interese, naglašava Osman Topčagić. Treba da zauzmemo svoje mjesto za tim stolom u Briselu, gdje se razgovara o budućnosti našeg kontinenta i o našoj budućnosti. Da ne bude situacija da drugi raspravljaju o nama, a da mi iza vrata čekamo šta će se to odlučiti. Bosni i Hercegovini sa nedavnom burnom prošlosti trebaju mir, sigurnost i ekonomski prosperitet koji osigurava Evropska unija u posljednjih 50 godina, kaže Topčagić. Naredni korak na tom putu je pokazati da mehanizam koordinacije u praksi funkcioniše kako bismo odgovore na upitnike Evropske unije poslali na vrijeme, zaključuje Topčagić. Srbija je na međuvladinoj konferenciji s Europskom unijom otvorila dva nova poglavlja u pristupnim pregovorima s Europskom unijom, poglavlje 20 o poduzetništvu i industrijskoj politici i 26 o kulturi i obrazovanju. Na istome sastanku odmah je privremeno zatvoreno poglavlje 26 jer u području obrazovanja i kulture ne postoje zajednički EU kriteriji neophodni za usklađivanje, a samim tim ni mjerila za zatvaranje poglavlja. Riječ je o petoj po redu međuvladinoj konferenciji, a Srbija je u dosadašnjem tijeku pregovora o članstvu s Europskom unijom otvorila 8 i privremeno zatvorila 2 od ukupno 35 poglavlja. U zračnom napadu u sirijskoj pokrajini Idlib poginulo je 13 civila, 30 osoba je zarobljeno ispod ruševina. Dužnosnik civilne zaštite kazao je kako je ratni avion za kojeg pretpostavljaju da pripada ruskoj vojsci napao naselje razornim bombama. Zaraćene strane u Siriji uz posredovanje Turske i Rusije postigle su dogovor o prekidu vatre koji je na snagu stupio 30. prosinca. Na mirovnim pregovorima u Astani, održanim prošloga mjeseca, Turska, Rusija i Iran dogovorili su uspostavljanje trojnoga mehanizma za nadzor implementacije i kršenja primirja u Siriji. A više od 1,5 milijuna domaćinstava u Santiago de Chileu bilo je bez vode nakon jakih kiša u središtu zemlje u kojima su najmanje 4 osobe smrtno stradale, a 7 ih je nestalo. Padavine koje su počele u subotu izazvale su odrone tla i šljunka u rijeku Maipo, kojom se opskrbljuje veliki dio Santiago, grada sa približno 6,5 milijuna stanovnika. Nestašica vode zahvatila je tako više od 60% stanovnika glavnog grada. U nastavku prognoza vremena do dnevnika u 19. Lijep pozdrav!